Pozdrav dobri ljudi, danas ću sa vama prokomentirati ključne cijene za Bitcoin i osvrnuti se ukratko na kripto sektor koji je već dugo tema na ovom kanalu, a to je sektor umjetne inteligencije. I na kraju ću podijeliti sa vama svoje osobno mišljenje, pa ako vam je to zanimljivo, ostanite sa mnom do kraja. Nismo već neko vrijeme komentirali cijenu Bitcoina, budući da se sve više manje odvijalo prema videu snimljenog početkom mjeseca gdje smo očekivali neki preokret upravo u vrijeme sastanka Feda, što možete i pogledati u ovom videu. Ono što nas trenutno zanima na tjednom čartu, pozitivan znak da je Bitcoin opet probio 21 EMA, odnosno eksponencijalnu prosječnu pomičnu cijenu na tjednom prikazu označenu ljubičastom linijom. 21 EMA se trenutno nalazi na oko $61.000. Iduća glavna prepreka za Bitcoin, odnosno otpor, jest upravo cijena od oko $65.000. Upravo na njoj smo se i malo zaustavili. Kad bi prebacili $65.000 za cijenu Bitcoina, ujedno bi i imali viši vrh od ovoga, što bi potencijalno moglo nagovijestiti i kraj korekcije. Također ono što je dobro je da na Stochastic RSI možemo vidjeti da se momentum vraća, gdje su obje linije okrenute prema gore i nedavno prešle brojku 20. Kada prebacimo na dnevni chart, kojim se ne bavimo prečesto, ali budući da smo nedavno govorili o Death Crossu ili ti križu smrti u ovom videu i da je velika vjerojatnost da smo u postavljanju dna ili da je iza nas samo dno, imamo još jednu zanimljivu situaciju. Dakle, da ukratko ponovim, ova crvena linija je 200 SMA ili ti 200 dnevna prosječna pomična cijena, dok je ova zelena 50 SMA ili ti 50 dnevna prosječna pomična cijena. Kao što možete vidjeti da osim malo prije spomenutog otpora od cirka $65.000 koji smo pokazali na tjednom prikazu, ovdje možete vidjeti i da je 200 SMA prilično jak otpor na približno oko $64.000. No oko nje se događa jedna poprilično pozitivna situacija. Vidite da je cijena Bitcoina netom ispod nje i tamo se konsolidira, za razliku od ova dva prije događaja kad se ona jako odbila prema dolje. Još samo jedan pokazatelj koliko su nam važne sada 200 SMA i cijena od $65.000 da istu Bitcoin probije i to nam postane onda podrška cijeni. U nedavnom videu sam komentirao najznačajniji dio mog portfolija i tamo ste mogli saznati koliki udio mojih coina čini, odnosno izravno je povezan sa uspjehom AI sektora. Po do sada viđenom, ovih dana smo viđali upravo dominaciju AI sektora, a onda se polako pridružuju ostali. Tao se recimo uspio približiti u jednom trenutku na manje od 25% od svog all time higha, no i mnogi drugi se oporavljaju prilično brzo, kao recimo FET. Evo da se osvrnemo na FET, da ne ispadne da samo spominjem Tao. Evo od dna 5.8. pa do sada preko 140%. Dakle, svi su padali unazad cirka 6 mjeseci, ali ako u portfoliju nemate barem kojeg lidera, oporavak je spor i težak. Da se razumijemo, imam ja neke coine koji su potpuno podbacili, no raspodjelom u portfoliju najviše spašava AI sektor, odnosno umanjuje taj dio rizika. Pogledamo li AI sektor općenito, vidimo da unazad 7 dana imamo jako velike dobitnike. To ne znači da neki vaš coin neće odraditi ako je iz drugog sektora. Svaki ima neke svoje iznimke, glavne igrače, ali samo za usporedbu pogledajte si sami koliko se koji coin odbio od potencijalnog lokalnog dna za kripto tržište još od 5.8. No, htio bih još sa vama nešto prokomentirati, a to je potencijalna altcoin sezona. To sam spomenuo, ima već dosta dugo tamo početkom godine, osvrnuši se na ovaj altcoin season index. Dakle, sjećam se više od pola 2023. su mnogi govorili, cijene su visoke, nije više vrijeme za kupnju altcoina. Sad je bilo gotovo 6 mjeseci trajala ova druga prilika. Nemojte da vam se dogodi da čekate da vam svaki YouTube kanal i pola Twittera govori kako je altcoin sezona, jer onda
kad svi počnu o tome pričati, to je vjerojatno kada ovaj indikator bude na vrhu, a on pokazuje na osnovu podataka unazad 90 dana i bazira se na top 50 coina. Kad ostatak onih velikih uglavnom počnu rasti, odnosno već su narasli, veća je vjerojatnost da je party pri kraju. Ako vjerujete u nastavak ovog bula, vi želite sada završavati svoje ulaze i planirati svoje izlaze. Dakle, ja sam i dalje bullish i dalje mišljenja da je ono najgore iza nas, odnosno da je bilo 5.8. Dok god Bitcoin zaključuje cijene iznad navedenih prosječnih cijena, to je dobar znak, i ako čak padne ispod njih, bitno je da se ne odbije jako prema dolje, već da ostane ovako kao plesati oko njih kao što je sada oko 200 SMA na dnevnom prikazu. Toliko od mene za danas. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!